Predsjedništvo Bosne i Hercegovine jednoglasno je usvojilo predlog zakona o budžetu institucija Bosne i Hercegovine i međunarodnih obaveza za 2020. godinu. Već danas ovaj predlog upućen je da se po hitnoj proceduri razmatra u parlamentarnoj skupštini. Usvojen je raniji nacrt Vijeća ministara kojeg je ovo tijelo donijelo 18. juna. Neke su značajnije izmjene, kako su pojasnili predsjedavajući predsjedništva šef Džaferović i član predsjedništva Milorad Dodik. Slušamo dio njihovih izjava. Danas je predsjedavajući Vijeća ministara kazao, a to proizilazi iz samog teksta budžeta, da je obustavljena nabavka bilo kakvih automobila za sve institucije u Bosni i Hercegovini, osim sigurnosnih agencija. Da su stavke koje se tiču ostalih troškova, reprezentacije, telefona i tako dalje, smanjene za 50%, opet kod svih institucija, osim sigurnosnih institucija Bosne i Hercegovine. Stavke koje se tiču nabavke namještaja, materijala, smanjene su za 50% kod svih institucija, osim kod sigurnosnih agencija. Vijeće ministara je bilo planiralo da za ovu godinu uveća osnovicu za plaće, a nije došlo do uvećanja te osnovice. Reći ću vam da su predviđene sredstva za finansiranje lokalnih izbora i vjerujem da će parlamentarna skupština već u idućoj sedmici svoj to ovaj budžet i riješiti to pitanje obezbeđivanja sredstava za lokalne izbore. Dakle, značajne stavke se odnose i na izmjene oko ulaganja za saniranje posljedica usred pandemije koronavirusa. Dakle, za ekonomski oporavak iz budžeta će biti izdvojeno oko 41 milion maraka, 4,2 miliona maraka bit će izdvojeno za lokalne izbore, koje je Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine odgodila upravo zato što novac nije bio osiguran za 15. novembar. Dakle, budžet institucija Bosne i Hercegovine za 2020. odnosno ovu godinu je veći za 3% u odnosu na budžet prethodne godine i on iznosi oko 996 miliona maraka.